Cijeni gledatelji, dobro vam jutro. Hvaljen Isus i Marija. Pred nama je još jedna emisija Papa s nama. Nešto u izmijenjenom sastavu, kao što vidite u studiju. Sa mnom je velečasni Anđelko Katanec. Dobro vam jutro i hvaljen Isus i Marija. Hvala nisi, Marija. Evo vidim kako smo započeli, upravo Papa ulazi. Točno u sekundu kad Papa ulazi u dvoranu Pavla VI. Inače, u toplije vrijeme godine su audijencije vani na otvorenom na Trgu Svetog Petra, ali ipak zbog vrućina i visokih temperatura ovog puta je u dvorani Pavla VI. Gdje se inače održavaju audijencije. Da, evo, ovisi o okolnostima, ali vidimo da Papa lijepo hoda i da je mnoštvo ljudi zaista ispunilo dvoranu. Sa svih strana svijeta. Papa će nastaviti niz katehezu Duhu Svetome i danas ove šesta po redu, tako da ćemo čuti nešto što smo posljednjih 5 puta govorili, a to su teme vezano za Duh Svete. Da, tema je o Duhu i zarušnici, znači o Duhu Svetom i crkvi koja je zarušnica Kristova, pa nastavljamo tu. Da, evo za koji trenutak će početi audijencija. Papa će započeti program znakom Svetog križa. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vama. I s Duhom. Quanti sposi novelli, Kaže, koliko je mladenaca ovdje, mladih parova vjenčanih. Da, to sam ja primijetio, gledajući ove kadrove. Jako puno. Sezone i sobi, zar ne? Pa zapravo sad počinje sezona u rujnu. Krenemo na čitanje iz Djela apostolskih. Da, iz knjige Djela apostolskih. Petar tada prozbori i reče: vi znate što se događalo po svoj Judeji, počevši od Galileje, nakon krštenja koje je propovjedao Ivan, kako Isusa iz Nazareta Bog pomaza Duhom Svetim i snagom njega koji je, jer Bog bijaše s njime, prošao zemljom čineći dobro i ozdravljajući sve kojima bijaše ovladao đavao. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Evo, čuli smo riječi iz Djela apostolskih. Nekako Djela apostolska slušamo u vazmenom vremenu od Uskrsa do Duhova. Sada je nekako ljetno vrijeme, ali evo, pred nama Papa u svoj katehezi stavlja ulomak iz Djela apostolskih, koji je zapravo dobar izvor kako je crkva nastala, kako se crkva razvijala. Da, općenito, Djela apostolska nastavljaju evanđelje po apostolima, jer je Isus svoju radosnu vijest povjerio svojim učenicima apostolima i onda vidimo te početke širenja i nastavka djela koje Isus činio po apostolima. I ovdje, evo, Petar, jako lijepa rečenica i važna, spominje se ovdje Duh Sveti kojeg je Isus primio kojim je bio pomazan, evo, i u snazi i u znaku tog krštenja koje je primio od Ivana Krstitelja, ali kao Sin Boži, naravno, u toj povezanosti presvetog trojstva. Znači, istaknuto je da, kaže ovdje Sveti Petar, da ga je Bog pomazao Duhom Svetim i snagom, jer je Bog bio s njime, prošao je zemljom čineći dobro, ozdravljajući sve kojima bijaše ovladao đavao. Puno tu ima tih detalja, vrlo značajnih. Znači, Bog je Otac, Sin i Duh Sveti, ali se ovdje razdvaja na te osobe presvetog trojstva i kaže da je Isus i kao čovjek ispunjen Duhom Svetim, pomazan, što smo i svi pomazani kao krizmanici, kao kršćani, da je Bog s njime, znači da djeluje u snazi Božjoj i da je tako mogao proći zemljom čineći dobro. Tako i mi onda možemo živjeti čineći dobro jedino u Duhu Svetom. Mislim da je to jedna od poruka ovdje. I evo, da imamo snagu nad đavlom, nad tim duhom zloče, nad duhom zla koji želi vladati nad nama. Ima tu dosta toga za razmatranje i lijepa rečenica. Mislim, tog se uvijek sjetim da je to, evo, Isus učinio i da tako i mi trebamo živjeti. Proći ovaj zemaljski život čineći dobro. A to možemo jedino s pomoću Duha Svetoga. Papa će ovaj ulomak iz Djela apostolskih razraditi kroz katehezu, puno lijepih poruka. A vidjet ćemo, znači, iz mog iskustva na ovim emisijama, taj čitanje koje se uvijek čita prije kateheze nadahnjuje katehezu, ali čak u dosta kateheza se ni ne spomene, ali je nekako nas uvede u temu. Tako da nekad
papa taj odromak onda tumači, ali nekad mu on posluži jednostavno da nas raspoloži, da čujemo temu koju on dalje razrađuje. Znači, očito smo u ciklusu kateheza o Duhu Svetome, kako on djeluje. Evo, baš prije nego što sam došao na emisiju, sam poslušao katehezu prošlog tjedna, pa sam vidio da je papa sad prešao na Novi Zavjet, govorio o navještaju, o pohodu anđela Mariji, dakle o navještenju Gospodinovu, i kako je tu Duh Sveti ispunio, kako je po Duhu Svetom začala i rodila Isusa. Pa sad očito evo o Isusovom pomazanju Duhu Svetome, kako je on donio Duha Svetoga svijetu svojom prisutnošću. Nekako Duha Svetog vežemo uz krizmu, mažemo glavu krizmom, da. Ali koja je poveznica krštenja i Duha Svetog i pomazanja? Također svećenik maže dijete. Pa to je i zapravo ista stvar. Već na krštenju su djeca pomazana krizmom, a onda se u potvrdi ponavlja to krizmanje. Znači, krizma se zove potvrda baš zato što potvrđuje već tu milost koju smo primili po krštenju. Znači, krizma želi utvrditi čovjeka u krsnoj vjeri i u službi koju imamo kao kršćani. Tako je to zapravo otajstvo, isto otajstvo u dva sakramenta. Jedno gdje postajemo djeca Božja, a drugo gdje to potvrđujemo i primamo i našu kršćansku misiju. Da nismo samo djeca koja prate svog oca i slušaju ga, a ništa ne čine, nego i mi postajemo njegovi suradnici. Znači, kako i djeca odrastaju, pa prihvaćaju se veću odgovornost za zadaće i poslove u kući, u obitelji, tako i mi kao kršćani onda po krizbi dobivamo snagu, a na neki način i ovlast, da djelujemo u Božje ime. Tako da je to, ja bih rekao, razlika između krštenja i krizme, ali imaju sličan učinak, da nas ispunjaju snagom Duha Svetoga. U krštenju je ta Duh Sveti koji nas preporađa kao Božju djecu, a onda u krizmi je naglašeno to pomazanje. Koje kažem, evo, već se malu djecu maže tim krizmanim uljem i kaže da su, evo, po toj krizmi, nešto zanimljivo, postali dionici Kristove kraljevske, proročke, svećeničke službe. A onda to je praćeno u tim popratnim obredima. Nakon poljevanja vodom, što je bitni dio, naravno, što znamo, sakramenta krštenja, čini se taj obred paljenja svijeća, odjevanje bijelom haljenicom, pomazanje svetom krizmom i obred efata, koji se kod male djece onda doticanjem ušiju i usta moli da mogu i čuti i propovijedati Božju poruku kad porastu. Svetulje se koristi kroz i za neke druge sakramente, na primjer kod ređenja za svećenike i biskupe. O tome ćemo nešto kasnije. Vidimo, papa je spreman za katehezu. Pročitani su prijevodi na drugim jezicima, tako da ćemo se lagano uključiti u dvoranu Pavla VI u Vatikanu i poslušati papinu poruku za ovu katehezu. Cari fratelli e sorelle, draga braćo i sestre, dobar dan. Danas mi razmišljamo o Duhu Svetome koji dolazi k Isusu u krštenju na Jordanu i po njemu se širi u to njegovo tijelo koje je crkva. U Evanđelju po Marku taj prizor Isusovog krštenja ovako je opisan. Onih dana dođe Isus iz Nazareta Galilejskoga i primi u Jordanu krštenje od Ivana i odmah čim izađe iz vode, ugleda otvorena nebesa i duha poput goluba gdje silazi nanj, a glas se zaori s nebesa. Ti si sin moj, ljubljeni moj sin, u tebi mi je sva milina. Tako govori Evanđelje po Marku. Cijelo se presveto trojstvo u tom trenutku sastalo na obali rijeke Jordana. Tu je Otac koji se uprisutnio svojim glasom. Tu je Duh Sveti koji silazi na Isusa u obliku goluba. I tu je onaj koga Otac naziva svojim ljubljenim sinom, Isus. Ovo je vrlo važan trenutak objave i važan trenutak za povijest spasenja.
passo del Vangelo. Trebamo uvijek iznova čitati ovaj odlomak Evanđelja. Što se to toliko važno dogodilo u Isusovom krštenju da su o tome svi evanđelisti govorili i pripovjedali? Odgovor ćemo naći u riječima koje Isus malo kasnije govori u sinagogi u Nazaretu, gdje se jasno osvrće na ovaj događaj kod rijeke Jordan. Duh Gospodnji na meni je, jer me je posvetio pomazanjem. U Jordanu je Bog Otac pomazao Duhom Svetim, to jest on je posvetio Isusa za kralja, za proroka i svećenika. I zaista tim mirisnim uljem u Starom Zavjetu bili su pomazivani kraljevi, proroci i svećenici. U slučaju Isusa Krista to nije bilo fizičko ulje, to je duhovno ulje koje je Duh Sveti. Dakle, nemamo ovdje simbol, nego umjesto njega imamo stvarnost. Tu je sam Duh Sveti koji silazi nad Isusa. Isus je bio ispunjen Duhom Svetim od prvog trenutka svog utjelovljenja, ali to je bila osobna milost, neprenosiva milost, koja prima puninu dara Duha za svoje poslanje, koje će on kao glava priopćiti svom tijelu, koje je crkva svima nama. Stoga je crkva novi narod, novi kraljevski narod, proročki narod i svećenički narod. Hebrejski izraz Mesija odgovara grčkom izrazu Krist, Hristos. Oboje se odnosi na Isusa i znači pomazanik. One koji je pomazan uljem radosti, uljem Duha Svetoga. I naše ime, kršćani, kršćanin, to su crkveni oci objasnili u doslovnom smislu da kršćani znači biti pomazanici, pomazani u nasljedovanju Isusa Krista. Pomazani u nasljedovanju Krista. Postoji psalam u Bibliji koji govori o tom mirisnom ulju izlivenom na glavu velikog svećenika Arona koje se slijeva na skute njegovih haljina. Ova poetska slika ulja koje se spušta po haljinama kojim se opisuje sreća zajedničkog bratskog života postala je jedna stvarnost, duhovna, mistična stvarnost u Kristu i u crkvi. Krist je glava crkve, naš veliki svećenik, a Duh Sveti je to mirisno ulje, dok je crkva tijelo Kristovo u koje se to ulje razljeva. Vidjeli smo zašto je Duh Sveti u Bibliji simboliziran kao vjetar, jer je po vjetru i dobio ime Ruah, vjetar, dah. Također se vrijedi zapitati zašto njegov je simbol i ulje i koje praktične pouke možemo izvući iz tog simbola. U misiji Velikog četvrtka, dok se posvećuje to krizmano ulje, biskup govoreći onima koji će primiti pomazanje u krštenju i krizmi kaže neka ovo pomazanje prodre u njih i posveti da budu oslobođeni pokvarenosti i da budu posvećeni hram njegove slave, šireći miris svetog života. To je primjena koja potječe još od svetog Pavla, koji je napisao Korinčanima. Mi smo Kristov miomiris Bogu. To nas pomazanje čini da postanemo miomiris. Da s radošću živimo taj miris Bogu u Kristu prema obitelji i prema bližnjima. Taj duhovni miomiris. Znamo da, nažalost, kršćani ne šire uvijek Kristov miris, nego loš miris vlastitog grijeha. I to nam je opomena, upozorenje koje ne smijemo zaboraviti, jer nas grijeh udaljava od Isusa Krista. I ono, i nemojte zaboraviti da obično đavao uđe
kroz naše novčanike, kroz naše torbe, kroz naš grijeh. To nas ne smije odvratiti od obveze da mi ostvarimo onoliko koliko možemo u svome okruženju taj uzvišeni poziv da budemo Kristov miris u svijetu. Kristov miris oslobađa se iz plodova duha. Ti plodovi su ljubav, radost, mir, velikodušnost, uslužnost, dobrota, vjernost, blagost, uzdržljivost, kaže Sveti Pavao. I kakva je dobra osoba koja ima ove vrline, ove plodove Duha Svetoga, osoba koja ima ljubav, radost, koja stvara mir, koja je velikodušna, koja nije škrta, osoba koja je dobra, uslužna. Kako je lijepo naći takvu osobu, dobru osobu, osobu koja je vjerna i koja je blaga, koja se ne uzruja uvijek lako. I mi u takvim osobama osjećamo miros Duha Svetoga i molimo Duha Svetoga kako bi nas učinio svjesnima tog pomazanja koje nam je On dao. Kako Franjo, ono što sam već rekli u uvodu, nalazimo se u ciklusu pod nazivom Duh i zaručnica, Duh Sveti vodi narod Boži u susret Isusu koji je naša nada. Ovo je šesta u nizu kateheza u ovoj temi, a njen naziv je Duh Gospodnji na meni, Duh Sveti u Isusovom krštenju. Zapravo nekako što me zafasciniralo je to, iako je Isus Sin Boži, pravi Bog, On je ujedno i pravi čovjek i sve morao proći kao i svi drugi ljudi, ono što smo i mi prolazili, rođen od majke, kršten u Jordanu, i na njega je sišao Duh Sveti, iako čuli smo katehezu, Isus je bio ispunjen Duhom Svetim od prvog trenutka svog utjelovljenja. Zapravo, život pravog čovjeka, iako je pravi Bog. Da, to je zanimljivo, jer mi se pitamo, evo, u evanđelju po Marku to nije toliko vidljivo, ali u drugim evanđeljima se i Ivan Krstitelj pita, pa zašto bi ja tebe trebao krstiti? Ti moraš mene krstiti, jer ja krstim vodom za obraćenje grijeha, ti nemaš grijeha. Znači, krštenje je na neki način pranje, promjena života, obraćenje. Isusu to nije trebalo, jer je bio svet, Sin Boži. Znači, On se nije morao kajati za grijeh, jer Bog ne može imati grijeha. Što Bog učini je dobro, jer On je taj koji je mjerilo dobrote. Dakle, Isus Krist nije morao zbog toga primiti krštenje, nego On se krstio da se solidarizira s ljudima. On je rekao, evo, treba da se krstim, da ispunim svu pravednost, da se na neki način da uđe u našu ljudsku stvarnost u potpunosti, pa da prihvati i taj teret naših grijeha. Ali onda, ako tog čina, evo ono što mi činimo i vjerujemo da se događa u samom činu krštenja, kod Isusa se dogodilo naknadno, ali odmah po krštenju. Evo, kod Marka je sve odmah. Kad čitate evanđelje po Marku, skoro svaka rečenica počinje sa slovom i ovo, i ovo, i onda ono, pa odmah ono. Znači, događaj se izmjenjuju brzinom, jedno vuče drugo, tako da nekako imamo dojam hitrine, žurbe kad čitamo evanđelje po Marku. Sve se događa povezano jedno s drugim i nekako u toj hitnosti za spasenje. Ali tako i onda kaže Marko u ovom odlomku evanđelja koje je papa citirao na početku kateheze, da čim se Isus krstio, odmah se otvorilo nebo, sišao na njega Duh Sveti, oni su to rekli u obliku goluba, nešto kao golub. Jer uvijek kad se govori o Duhu Svetom, se kaže ne da je taj golub Duh Sveti, nego se upričinio kao golub. Što znamo kako je točno, jer ne znam, on nema tjelesnog izgleda, pa se može prisutniti u simbolu kako želi. I onda je se čuo glas Boga Oca s neba. Znači, imamo objavu Presvetog Trojstva, silazak Duha Svetoga i to jedno duhovno pomazanje Duhom Svetim, koje je zapravo objava da je Duh Sveti u Isusu Kristu. Tako da je to bio znak prvo za Ivana Krstitelja, a vjerujem i za prisutne ljude. Čak ja razmišljam nekad, možda ti ljudi nisu ni bili svjesni što se dogodilo. Oni su vidjeli da se jedan čovjek Isus krstio, vidjeli su kako lijepo zrači svjetlo s neba, znači je to otvoreno nebo, nisu svi možda primijetili. Mi neka zastanemo nad prirodom,
kad vidimo tu sunčevu svjetlost kako prodire kroz nebo, pa nam se čini kao da se nebo otvorilo. Sila za goluba, ptice lete stalno oko nas, vrapci, golubovi, vrane, tako da samo prisutnost ptice ponad čovjeka ne mora biti nešto nadnaravno. I također taj očev glas neba koji je rekao ovo je sin moj ljubljeni, to je sigurno Božji glas zagrmio, pa su, ko zna, su to ljudi i prepoznali. Znači, Isus je to prepoznao, Ivan je to prepoznao, evanđelisti svi to opisuju. Ali evo ja razmišljam, je li to i ljudima koji su bili u blizini bilo jasno i očito, ili su to oni pratili, jer bilo je mnoštvo uvijek oko Ivana Krstitelja tamo, kako su oni to doživjeli. Ja vjerujem da je ta objava i samom Isusu kao čovjeku bio znak i potvrda njegovog identiteta i početak njegovog javnog djelovanja. Jer do tada, prije krštenja, Isus je živio skrovitim životom. U kući, kao radnik, proučavao je sigurno pisma, molio, ali evo, nije nam poznato i evanđelja to ne otkrivaju. Dakle, u objavi ne znamo što je Isus činio tih svojih prvih 30 godina u svome životu. Ali nakon krštenja i nakon ove objave Presvetog Trojstva da je on Božji ljubljeni sin u kojem mu je sva milina, on onda počinje, naravno, prvo ide u pustinju na onih 40 dana i onda počinje svoje djelovanje, propovjedanje, liječenje, navješanje Božje kraljestva i na kraju, mislim na kraju, evo to vazmeno tajstvo, njegova žrtva, smrt i uskrsnuće. Ali ovo je bio početak. U to možemo gledati onda što ste pitali kako to da Isus primio Duha Svetoga, pun je Duha Svetoga od uvijek. Pa evo, kao pravi čovjek i posebno u djetinjstvu, on je isto rastao u toj spoznaji. Mi ljudi isto imamo neke talente u sebi kojih nismo ni svjesni. Moramo kroz život isprobati, vidjeti što nam leži, koji je naš poziv za život. Nitko ne zna čim se rodi, što će biti kad odraste, čim će se baviti, što će biti njegov životni poziv. Pa je to iskustvo Isus dijelio. Premda kao sin Boži mora je spoznati sam to od djetinstva pa do mladenačke i zrele dobi. I onda vjerujem da ovaj trenutak krštenja bio presudan i da je Duh Sveti u njeme djelovao tim jednim unutarnjim pomazanjem da on započne tu misiju djelovanja kao sin Boži, kao naš Mesija, pomazanik, spasitelj. Važnost ovog događaja možda se najbolje vidi u tome što su sva četiri evanđelista, i Marko, i Matej, i Luka, i Ivan, pisali o Isusovom krštenju. To je zanimljivo vidjeti, da, jer mi kad pratimo evanđelja, ima tajna sintaksa evanđelja, kada ih možemo čitati paralelno, pa vidimo koji događaji su pisani kod kojeg evanđelista. Većina događaja se podudare i kod trojice evanđelista, ali posebno kod Ivana, koji je poseban, se mnogi događaji ne spominju. Ima puno događaja koji se nalaze u sva četiri evanđelja, pa onda u njima gledamo jednu posebnu važnost. Tako, evo, lijepo je to Papa primijetio i naglasio za nas da je događaj Isusovog krštenja u Jordanu opisan u sva četiri evanđelja i da kako onda znači nešto i za Isusa, ali i za nas, da smo i mi u vezi s Isusom moramo primiti Duha Svetoga, moramo se krstiti. Znači, to je svima nama poziv da po krštenju dolazimo u dioništvo, u odnos sa Bogom. Evo, Ocem, Sinom i Duhom Svetim. Ja to znam usporediti, evo, mislim, lako se ja raspričam, pa mogu proširiti temu, ali ta tri sakramenta, inicijacije, krštenje, krizma i pričest, kao sakramenta Oca, Sina i Duha Svetoga. Naravno da u svim sakramentima djeluje cijelo Presveto Trojstvo, ali na poseban način u krštenju mi postajemo djeca Boga Oca. U krizmi primamo pomazanje, snagu Duha Svetoga, a u pričesti primamo tijelo Kristovo. Znači, nekako u središtu svakog od ta tri sakramenta koji nas čine ono, u punini dionicima Božjeg života, gdje se s njime sjedinjujemo, nekako je to, vidi se jedna distinkcija između ta tri sakramenta i naravno krštenje i krizmu primamo jednom u životu, a pričest, evo, iz nedjelje u nedjelju, odnosno čak i mi svećenici i pobožni vjernici i svakodnevno, ali nedjelja je sveti dan, uvijek prostora uskrsnuća za nas vjernike. I još jedan možda detalj ovdje kod krštenja koji mi pada na pamet,
to spuštanje Boga na zemlju. Znači, to je objava Boga. Isus ulazi u vodu, na neki način se spušta skroz do te ljudske prljaštine i pere se u toj rijeci Jordanu. Duh se spušta iznad njega, a Bog ostaje u nebu, ali se čuje njegov glas. Tako da vidimo nekako, Sin Boži se utjelovio i došao nama najbliže. Duh Sveti dolazi k nama u toj jednoj duhovnoj dimenziji, a Bog Otac je u nebu i mi do njega trebamo doći, ali on nam ipak govori i evo, iz neba možemo čuti njegov glas s nama. Kratko još od krštenju. Gospodinom, to je poseban blagdan u liturgijskoj godini, to je kraj božičnog vremena, nakon toga kreće vrijeme kroz godinu, nakon toga korizma i tako dalje. A u krunici, Papa Ivan Pavao II, kad je prije 20. godina ustanovio tajstvo svjetla, prvo tajstvo svjetla koje molimo četvrtkom je upravo krštenje Isusovo na Jordanu. Da, to su nova otajstva, krunice, mislim, meni su još uvijek kao nova, ali zato što uvijek češće molim druga otajstva, ali otajstva svjetla su isto važna, evo u novije vrijeme smo ih dobili, mladim naraštajima su to već normalno. Nešto podnormalno, ali meni tek, ne znam, prije, ali već dugo godina imamo sva. Iako ste relativno mlad, tako da. Da, no dobro, da, u tim otajstvima Isusovog rođenja, radosnim otajstvima gdje i pratimo otajstva s Blaženom Djevicom Marijom, imamo rođenje Isusovo, pa kasnije njegovo prikazanje u hramu i prisutnost u hramu kao djeteta, ali nemamo njega u odraslom životu. Tako da ta otajstva svjetla baš žele osvjetliti ono što smo čuli možda i u prvoj rečenici u dijelima apostolskih od apostola Petra, da Isus prošao zemljom čineći dobro. Znači ono što je on u svom djelovanju činio, glavne poruke i znakovi njegove misije kao Mesije su izraženi u tim otajstvima svjetla. Pa onda evo, od krštenja, pa onda do Kane Galilejske, do Euharistije, do pozva na obraćenje, do preobraženja na gori Taboru i onda da, taj završno tajstvo, dar Euharistije nam. Što se tiče pomazanja, to je motiv koji se proteže kroz cijelu Bibliju. U Starom Zavjetu pomazali su se proroci, kraljevi i svećenici. I svećenici, ali u današnjem svijetu, kroz povijest, kroz srednji vijek, posebno kraljevi, svjetovni vladari, a danas se vjernici u crkvi, spomenuli smo krštenje, krizmu, ali i svećenički red i bolesničko pomazanje također, sakrament gdje se koristi ulje, pomazanje, krizma. Da, imamo dva, odnosno tri sveta ulja. Imamo to krizmano ulje koje se koristi kod krštenja i potvrde, katekumensko ulje koje se dijeli katekumenima i ulje bolesničkog pomazanja koje se dijeli tu. A isto kod onda ređenja svećenika se koristi krizmano ulje. To je miješano ulje sa, naravno, sa maslinovim uljem i sa balzamom, tako da ima ugodan miris i podsjeća na to ulje koje se koristilo u povijesti židovskog naroda za pomazanje tih ljudi, kraljeva, svećenika, proroka, da prime tu službu i da prepoznaju da služba koju oni čine, čine kao Božje poslanje. Ja mislim da je to sveto ulje uvijek simboliziralo Božju svetost. Čak i ne znajući simboliziralo je Duha Svetoga i u Starom Zavjetu. Jer uvijek to pomazanje označavalo da tu službu koju primaju, bilo svećenik, prorok ili kralj, nisu oni zaslužili, nego su je primili po Božjoj milosti. Tako da to ulje koje se nekom izljeva na glavu želi reći da je to Božja milost i Božje poslanje tom čovjeku. Evo, znači biti Mesija, biti Krist, što je Papa istaknuo, znači biti pomazanik. Znači Krist, ime Krist znači pomazanik, a isto znači biti kršćanin. Biti kršćanin znači biti pomazanik u dioništvu na Kristovom pomazanju. Evo, na nekim mjestima na njemačkom kad kažete kršćanin, se kaže Krist. Znači, ich bin ein Christ. A mi kad kažemo kršćanin, isto želimo reći ja sam jedan Krist. Na neki način, zato što smo dionici te isto njegovog dostojanstva i katekizam nas uči da su svećenici, ali zapravo cijeli vjerni Božji puk, znači svi krštenici, na neki način pomazani za tu kraljevsku, proročku i svećeničku službu. I to je jako važno, da svi vjernici imaju pravo vršiti službe u crkvi na taj način vođenja, posvećivanja, upravljanja, navještanja, tumačenja Božje riječi. Znači ništa ne priječi nekog laika da bude bolji teolog od pape ako ima dar Duha Svetoga. Znači Duh Sveti djeluje svim vjernicima
I naravno ne mogu sad vjernici propovijedati na misiji, ali mogu tumačiti kao katehete na drugim mjestima Božju poruku. Mogu biti proroci, mogu, znači prvo od svojih obitelja, na svojim mjestima, po svome pozivu. Mogu biti kraljevi na taj način da preuzimaju neke službe u crkvi, vođenja, pa evo kad negdje gdje nema svećenika da vode čak i, možemo reći, bogoslužan na način službe riječi službu ili molitvu ili nešto. Ne mogu naravno voditi svetu misu i dijeliti sakramente na taj način, ali evo, na razne načine vjernici, laici, a posebno po krizmi, dobivaju ovlast da prime crkvene službe. Tako da je to jedno dostojanstvo svih nas, to što je Papa rekao za Isusa, a da je on Krist pomazanik i mi smo kao kršćani pomazanici i dionici njegove službe danas u svijetu. Ima ona lijepa uzrečica koja kaže, ne znam od koga je, ali vrlo inspirativna, da Bog nema danas u svijetu ruke osim tvojih ruku. Nema druge noge osim tvojih nogu. Tako da mi moramo biti Božji glas danas po Duhu Svetome, po vjeri u njega, u vjernosti s njime. A sad ste nameću jedan izazov, poprilično zahtjevan se čini. Dobro. Kako, s obzirom da smo primili pomazanje kroz sakramente, kako biti otvoren na djelovanje Duha Svetoga, da to što smo primili znamo primijeniti u našem životu, ono što ste rekli, i kod preuzimanja službi, i na radnom mjestu, u svakodnevnom životu, u obitelju, u okruženju, bilo gdje se nalazimo. Da, to je veliki izazov i vidimo praktično, realno, gledajući našu stvarnost, djeca kad prime krizmu, za mnoge od njih je to, smatraju da su obavili što su trebali i sad mogu ići svojim putem. Znači, baš je to suprotno od onog što taj sakrament želi biti. Mislim, moramo biti prisutni u zajednici, u crkvi, posebno po Euharistiji. U Euharistiji se hranimo i obnavljamo našu odgovornost za crkvu i primamo iznova Božji poziv. Pa onda vjerujem da, evo, to otvorenost Duha Svetoga najbolje možemo iskusiti našim otvorenošću i sabranošću, vjerom, ljubavlju, radošću s kojom slavimo svetu misu. I tu onda u zajedništvu vjernika dobivamo nadahnuće Duha Svetog. Prvo u razumijevanju Božje riječi, koja je važan dio svete mise, služba riječi, zatim po pričesti u tijelu Kristovu koje nas krijepi u našim slabostima, da se ohrabrimo činiti ono što Bog od nas želi. Tako da to je ono originalno i najsnažnije mjesto gdje smo otvoreni i gdje primamo snagu Duha Svetoga. Postoje druge molitve od molitvenih zajednica, pa evo karizmatski pokreti koji žele ljudima pobuditi dodatno te karizme, te darove, te plodove da mogu djelovati u crkvi, u društvu i živjeti svoj poziv. Evo, na radnom mjestu u bilo kojem zanimanju, od građevine, profesora, sportaša, bilo što da rade, a da to čine kao vjernici. Da na svojem radnom mjestu i u svome pozivu svjedoče Isusovu ljubav, milost, njegovo spasenje, njegovu radosnu vijest. Međutim, kako je sam Papa rekao, katehezi nekad je drugačije nego što bi trebalo biti, umjesto da širimo miris Kristov, miris pomazanja. Čuje se loš miris, Papa nije htio upotrijebiti riječ smrada, ali loš miris naših grijeha, naših slabosti. Da, to je onda... Možda je rekao, ja sam ne znam točno kako je Papa rekao, ali tak smo preveli miris, da. Ali naravno, grijeh, to je druga riječ, kad nešto zaudara, grijeh ne može širiti ugodan miris. On, čovjek kad griješi, možda dobije trenutno neku zadovoljštinu, što je, ne znam, nekom ukrao pa se obogatio ili, ne znam, slagao je pa je nekog prevario, onda to ili osvetio se nekome, kaznio ga. Znači, grijeh mu obećava neku zadovoljštinu, zapravo ga ostavlja samog i u društvu, među drugim ljudima svakako širi negativnu energiju. Pa onda možemo reći da širi tu jednu odbojnost, kao kad naiđemo na neki smrad. A smrad se širi od onog što je mrtvo. Znači, to je jedan znak da živi čovjek životom zrači tu energiju, emociju, vedrinu, motivaciju, snagu, elan za život. A čovjek koji nema miri, znači da odumire, da propada. Znači, to kad naiđete na neku strvinu, ono kad se pogazi mačka ili nešto na cesti,
pa onda kad čovjek prolazi, točno osjeti da je tu nešto mrtvo i trulo, pa na neki način i čovjek nije tog svjestan, ali grijehom širi na duhovnoj razini oko sebe takvu jednu odbojnost. I onda sam sebe nekako udaljava od Boga, od bližnjih i vodi u propast, u smrt. Tako to je, evo, gledajući realnost života, ali na duhovnoj razini, grijeh zaista vodi u smrt, a pravda, istina, dobrota vodi u život. I zato ta dobrota uvijek zrači radošu i tim plodovima Duha Svetoga koje je sva papa nabrojao i kako je lijepo kad ih vidimo ostvarene u nekom čovjeku. Ali da bi se riješili tog lošeg mirisa, odnosno smrada, postoji jedan sakrament gdje se ne koristi svetulje kao izvanski znak, a to je sveta ispovijed. Da. U svim sakramentima se koristi jedan isti znak, a to je uvijek polaganje ruku. To sam baš, ne znam jel smo to učili, ali baš mi je to došlo svijest nedavno, da u svim sakramentima imamo tu gestu polaganja ruku, što je isto polaganje ruku na neki način znak prisutnosti Duha Svetoga. Ali evo, preko svećenika koji dijeli taj sakrament, znači da Bog djeluje fizički u crkvi preko nas samih, preko ljudi. Ali evo, što ste spomenuli, da, ispovjed je sakrament, isto kao krštenje. Krštenje je ono koje nam daje oproštenje grijeha, a onda imamo tu milost da čak i ako se ponovno iznevjerimo i sagriješimo, da izgubimo Božji život, taj Božji miris, možemo reći u kontekstu ove kateheze, da nam ispovjed vraća to. Čak što više, Bog nam tu pokazuje kako i kroz te grijehe njegova ljubav djeluje i to onda iskustvo nas još više utvrđuje u vjernosti, poniznosti, u ljubavi prema njemu. To je lijepo objasnio, mislim. Mislim da je to bio Ivan Bosko, ali ne znam, neki svetac, kad je rekao da kad mi smo kao vezani s Bogom s nekom vrpcom i kad mi sagriješimo, ta vrpca pukne. Mi više nismo povezani s Bogom, razdvojili smo se od njega. Ali po ispovjedi mi se ponovno tu vrpcu privučemo i privežemo. A sad kad smo je privezali, onda smo se još više približili. Znači kao kad imate balon na uzici, pa otkinete, pa privežete, onda svaki put kad se ta raskinuta vrpca priveže, zapravo se veza, nekako još se više zbližavamo. Tako da, koliko god to apsurdno zvuči, jer mi ne smijemo griješiti, ali čak i po grijehu Bog to koristi da bi nas još više upoznao sa svojim milosrđem. Naravno, ako se pokajemo. Jer onaj ko samo griješi, on je izgubljen. On je zaista u tom grijehu zarobljen i ne može se sam pomoći. Potrebna mu je Božja ljubav, Božje milosrđe, Božje oproštenje. Ali evo kažem, po sakramentu ispovjedi osjećamo kako ono što se kaže, da Bog sve okreće na dobro, da Bog i to naše zlo može preobraziti još u veće plodove obraćenja. I vidimo da oni veliki grešnici po obraćenju postanu i najbolji, najsnažniji svjedoci Božje ljubavi u svom životu. I onda nas nadahnjuju da svatko je redovitosti života se čuva grijeha s jedne strane, a s druge da bude zahvalan i radostan, evo, što Bog tako djeluje među našom braćom i sestrom. Bogu hvala na sakramentu ispovjedi i na bezgraničnom Božem milosrđu koje je otvoreno uvijek za svakog grešnika. Pa evo sad nisam pratio, ovo je tek šesta kateheza, znači da papa nije imao kateheze ove ljetno razdoblje. Bila je pauza kroz srpanj. Da. Pa evo sad je onda nastavio, tako da, jer znam da sam bio na početku i ne znam, na drugoj katehezi u ovom ciklusu, ali se ne sjećam da je govorio ispovjedi, ali sigurno će govoriti, jer tu Duh Sveti djeluje. On posebno u životu crkve, znači u našoj pripremi kao crkva, kao vjernici, kao zaručnica Kristova, moramo se pripremati, čistiti i za to naše zajedništvo, a bez ispovjedi to ne može. Tako da sam siguran da ako već nije, da će sigurno u ovom ciklusu kateheza papa jednu posvetiti sakramentu pomirenja ispovjedi. Ako će to tako biti, znači da smo ga malo preduhitrili, što je dobro. Dobro, sad. Papa je također spomenuo i plodove duha, to Pavao pišu poslanici Galačanima. Oni nam također mogu pomoći da mirišemo, da budemo uistinu Kristovi pomazanici. Ti plodovi su ljubav, radost, mir, velikodušnost, uslužnost, dobrota, vjernost, blagost, uzdržljivost,
Oni su nam također potrebni, ali kako to uzgajati u sebi? Pa vidite, kao što kad posadite... To je također izazov. Kad posadite voćku i vi ne možete nju natjerati da ona donese plodove, ali morate činiti stvari, kultivirati to stablo, obrezati ga, zagnojiti, pokositi, nekad i pošpricati, tjerati nametnike. Znači, mi imamo kod doma voćke, pa dolaze srne, dolaze ptice, dolaze različiti nevolje, bolesti na voćke. Znači, mi trebamo čuvati da bi stablo donijelo plod. Moramo se mi truditi sa svoje strane, ali Bog je taj koji donosi plodove. Tako da mi koristimo darove Duha Svetoga i ako smo tu aktivni i vjerni, oni će onda donijeti plod. A plod je taj. Prvo, ljubav, radost, mir, pa dalje, to su, mislim, glavni. I mi moramo svi se truditi kao kršćani biti donositelji tih plodova drugima. I što ih više i mi nosimo, to ćemo moći, to će se i više oni umnažati. Baš sam ovih dana bio sa časnim sestrama, misionarkama ljubavi. Oni imaju sada trodnevnicu, jednu duhovnu obnovu gdje obnavljaju duh svoje zajednice. Sad ja to znam na engleski, ne znam točno kako se kaže na hrvatski. Loving trust, total surrender and cheerfulness. Imaju, to je duh njihove družbe, možemo reći kao povjerenje u ljubavi, kao potpuno predanje i kao radost. To su tri duha službe u kojima oni žive. I upravo po tome nosimo te plodove Duha Svetoga. Znači, kad imamo povjerenje u Boga, u ljubavi, onda možemo nositi ljubav drugima. Kad smo predani Bogu, kad svoj život njemu posvetimo, predamo, možemo onda nositi mir ljudima. I naravno radost, ako imamo tu duhovnu radost i blizinu s Gospodinom, onda možemo nositi radost i bližnjima. Evo, to su prva tri. A dalje ovi od uslužnosti, uzdržljivosti, blagosti, velikodušnosti, isto su svi važni, a i svako ih, evo, razmišljamo o njima, molimo s njima, i dolazimo do njih onda, naravno, s milošću i pomoću, snagom Duha Svetoga. Kao što trebamo vježbati tijelo, treba vježbati duh kroz različite stvari, ove što ste spomenuli. To bi trebalo biti cjeloživotna škola za kršćanina svakog vjernika, boriti se sam sa sobom i s drugima da raste se u krepostima. Točno. Neki znaju odustati dosta rano, kao star sam, više se ne mogu promijeniti, ali zapravo to tako ne bi trebalo biti. Da, ja gledam danas kako fizički naše tijelo raste, mi budemo sve jači do neke dobi. Ja mislim da sam sad došao negdje, sad kad sam navršio 40. na vrhunac, pa sada fizičke i druge snage opadaju. To se može održavati. Čovjek može održavati kondiciju, neko uspije duže, neko kraće, ali fizički mi ne možemo stalno rasti. Znači, dolazimo do nekog vrhunca i onda počinjemo padati. Ali duhovno ne smije biti tako. Duhovno moramo stalno rasti. Tako da kroz cijeli život, ako smo fizički i po visini, znači ja sam kao mlad narastao 190 cm, sad već polako počnem se snižavati. Tako da mi u svim tim fizičkim aspektima rastemo i padamo. Ali u duhovnom smislu moramo stalno rasti. I koliko smo, evo, suradnici i otvoreni Duhu Svetome, a to znači biti, evo, aktivni u crkvi, u zajednici vjernika, toliko ćemo više i rasti. Ali kao što ste rekli, trebamo duhovno vježbati, to je cjeloživotni put, cjeloživotni izazov. Malo pratimo i što se događa u dvorani Pavla VI u Vatikanu. Pročitane su kateheze na drugim jezicima. Sada papa, kao što uvijek to radi, spominje situaciju u svijetu, poziva da ne zaboravimo moliti za Ukrajinu, za Mijanmar, za druge zemlje gdje se događa rat i za svetu zemlju. Na zapravo ovo sad već završetak. Doslovno su se raspričali, pa vidim da sad slijedi molitva Otče naša i onda će nam dati blagoslov. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie,
debitoribus nostris, et ne nos inducas in temptationem, sed libera nos a malo. Domino vobiscum. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Sit nomen Domine benedictum. Bilo ime Gospodnje blagoslovljeno. Od sada i do vijeka. Pomoće naša imenu Gospodina. Koji je stvorio nebo i zemlju. Benedicat vos. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Evo upravo smo primili papin blagoslov, a veliki broj vjernika, hodočasnika, rijetko je ovako puna dvorana Pavla VI. Inače u zimskim mjesecima kad su ovdje audijencije manje hodočasnika pa i manje ljudi. Tako da sad možemo vidjeti prepunu dvoranu Pavla VI. Mi smo onaj drugi dio dvorane zaista ispunjen. Vjerojatno su maknuli ove pregrade. Ovdje napred su posebno ovi i osobne invalidi i ljudi koji dobivaju poseban blagoslov sa ovim mladencima, a evo i ljudi koji pojedinačno preko svojih biskupa ili nuncija dolaze pozdraviti papu. I lijepo je to, evo, koliko i on ima snage i sigurno mi to vjerujemo kao crkva, ali bez Duha Svetoga ne bi mogla. Tako da vjerujemo da mu on daje i snagu i da ga vodi, a mi moramo moliti da ga i čuva. Da, papu unatoč prilično visokim godinama, pun snage, pun energije, priprema se na jedan dalek put prema istoku. Vi poznajte taj istok kugle zemaljske. Nisam bio na tim mjestima, ali susrećemo i turiste iz tih zemalja. Ići će u Indoneziju, u Singapur, jel da, u Novu Gvineju. Istočni Timor i Papu Novu Gvineju, 4 zemlje. U mjesecu rujnu i naravno Laudato to prenosi. To su zemlje kojima su kršćani velika manjina, ali evo, Papa želi tu razvijati suradnju i sa državama i dati podršku vjernicima tamo, a biti evangelizator, biti svjedok Isusovog evanđelja. Tako da, lijepo. To će biti sad uskoro. Na prvoj polovici rujna. I papa je na kraju krajeva pomazan prilikom primanja svojih sakramenata, pa evo sad živi to što zašto je pomazan kao evangelizator i kao poglavar crkve. Znači, mi kažemo uvijek, kao što su i apostoli rekli, Duh Sveti mi smo odlučili ovo i ono, tako su izabrali umjesto Jude Matiju za apostola, tako je crkva, evo, posebno kod izbora pape, se moli Duhu Svetome i vjerujemo da je on taj koji pomaže odabiru. A sad vidimo da će se papa spustiti, znači da će ili ići posebno k ljudima ili netko dolazi gore. Tako da, znači, kateheza, evo, mi smo uglavnom na katehezi, ali audijencija i traje još dosta duže. Nakon što se i mi isključimo, oni će sigurno tu biti još sat vremena. Papa voli susrete s ljudima, kontakt s ljudima. Moramo spomenuti, danas imamo blagdan svetog pape Pija X. Papa koji je živio na kraju 19. stoljeća, početkom 20. stoljeća, koji je dočekao, nažalost, početak Prvog svjetskog rata, što ga je dosta koštalo i živaca, i zdravlja, i stres. Papa poznat po Euharistiji. Papa je dozvolio, dakle, da se pričest može primat i djeca školske dobi, ali i da se svaki dan, svakodnevno može pričešćivat. To za svaki dan ne znam, da znam da on se založio da se izda poznati katekizam Pija X. koji je onda dao neke temelje i novom katekizmu iza Drugog Vatikanskog koncila, ali gdje je htio u tom vremenima izazovu za vjeru, modernizma, dati jednu sigurnost, neke temelje, poruke ljudima, i savjete, a i sigurnost u okrilju crkve. Tako da, evo, Euharistija je središte, pa drago, ja sad, evo, znam da postoji to društvo Pija X, bratstvo, gdje svećnici služe misu po tradicionalnom obredu, tako da je to i s tim povezano, ali znam da je kroz povijest su ljudi dolazili na misu, išli su na više misa, u više crkava, samo da vide podizanje, da dođu i susretnu se s Isusom na taj duhovni način. Ali puno je važnije susresti ga i pričesti se osobno. Tako da je, evo, i priča za djecu, a i svakodnevna mogućnost za pričest jako važna za nas. I što bih htio reći, što se tiče te važnosti pričesti, da
praktično čovjek u jednom danu, danas, tako sam ja naučio, pa ću to reći sad i našim gledateljima, se može pričestiti najviše dva puta. Znači, ako je netko na nekom proštenju, pa je na dvije mise tog dana, ako je stvarno bio na dvije mise, može i dva puta ići na pričest. Ali ako je netko slučajno iz te svoje velike pobožnosti u jednom danu bio tri puta na misi, treći put ne bi smio ići više na pričest. Zapravo je dovoljno ići jedan put. Znači, ako je netko na dvije mise, ne mora ići drugi put na pričest. Ali ako osjeća veliku potrebu i želju, može se dva puta u danu pričestiti. Ali zapravo je jedan put, nekako je to naša, kao kruh svagdašnji, dnevna hrana. Glavna je nedjelja kao jedan Uskrs i tu ne bi smjeli nikako izbjegavati bez nekog opravdanog razloga. A dnevno, evo, za pobožne vjernike, zaista jedna lijepa dnevna okrepa i blagoslov. Ne smijemo ne spomenuti jedan događaj vezan za crkvu Hrvata, to jest danas počinje trodnevnica uoči blagdana blaženog Miroslava Bulešića. Namjerno ga spominjem jer on slovi kao mučenik za krizmu. Dogodilo se tih nezgodnih godina, vrijeme komunizma, da je zapravo u trenucima kad se trebala dijeliti krizma, odnosno u danu kad je biskup trebao doći dijeliti krizmu, on stradao, a to je vezano i za ovu katehezu pomazanje. Možemo to usporediti. Nažalost, liturgis je tog dana i apostol Barnaba, pa on ima prednost, ali moramo slaviti našeg blaženika Bulešića, učiti iz njegovog primjera. Zaista nam daje veliko nadahnuće kao mučenik krizme. Oni su uspjeli preduhitriti te pobunjenike tako što su krizmu obavili ranije, ali oni su htjeli, koji su htjeli spriječiti krizmu, na kraju su onda iz osvete ušli u župni stan i tukli koga su našli. Nažalost, njega su nožem ubili. On je rekao dan ranije na krizmi u drugoj crkvi, kada su morali braniti svetohranište, taj svetište u crkvi, rekao je da mogu ići do samo preko njega mrtvog. I tad su oni zastali, povukli se, ali drugi dan su i to učinili sad, bez obzira na počinitelje i zločince koji su, ne znam, mislim da nisu ni kažnjeni ili simbolički, ali gledamo samo njega. I gledamo njega kao čovjeka koji je zaista braneći krizmu, braneći Euharistiju, braneći Isusa Krista, zavrijedio palmu mučeništva i postao jedan veliki zagovornik našim krizmanicima i možda i nama koji smo prošli krizmu, da obnovimo, što ste vi rekli, kako se otvori daru Duha Svetoga, kako koristite darove i plodove, evo, da to i njegovim zagovorom možemo činiti. Ali uzor i primjer vama svećenicima, kako biti gorli u obrani crkve? Evo, jako mlad svećenik sa puno 28 žara. 28 godina, ako se ne varam. I da, svaki svećenik je pun elana i žara u početku. Baš sam saslušao na katoličkom radiju svjedočanstvo jednog mladomisnika koji kaže, svaki put kad slavim svetu misu, sve više i više sam emotivan. Ali evo, nakon nekog vremena nekako i to, taj ushit splasne, ali vjera, pobožnost, sabranost je postojana. Tako da, bez obzira na godine u službi, evo, takvi sveci su nam poticaj da osvježavamo taj žar koji uvijek treba obnavljati, žar vjere, pobožnosti, posebno o tom slavlju svete mise. Vratio bi se trenutak još na ulomak iz Djela apostolskih, što je pročitano na prije same kateheze. Kad malo proširimo i stavimo u kontekst ovaj ulomak koji je čitan, zapravo to je razgovor između Petra i Kornelija, poganina Rimljanima. Za mnogi smatraju da on zapravo prvi poganin, ne Židov, koji je kršten, koji je primio kršćanstvo. Papa Franjo je poznat po onoj svojoj, ajmo reći, uzrečici, todos, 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 svi, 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 crkva za sve. U ovom nekom vremenu možda postoji puno opiranja, pa u crkvi ovi ne smiju ovo, ovi ne smiju ono, stalno se razmišlja o zabranama, ali evo i prvi papa, sveti Petar, onaj kojeg je Isus osobno izabrao, je otvorio se prema nečem novom, nečem drugačijem. Pa mislim da ovo je on, nakon što je on isto su smatrali da su kršćani, Kristovi vjernici mogu biti Židovi, jer je on došao Židovima. I onda je kroz to iskustvo susreta s Kornelijem, gdje je osjetio da je na njega sišao Duh Sveti, shvatio da Bog nije pristran, da želi svakog čovjeka privući k sebi. I onda on kasnije daje pred apostolima opravdanje i tumačenje
i to krštenja i djelovanja. I da, crkva je univerzalna, zato se zovemo katolička crkva za sve. I što ste dobro primijetili, nekad kao vjernici se mi sami izoliramo i udaljavamo od onih koji možda ne pripadaju nama, ne znam, politički, ideološki, svjetonazorski, nacionalno, rasno, bilo kako, ali baš moramo biti otvoreni svim ljudima. Mislim, vremena se mijenjaju i moramo biti i domoljubi na prvom mjestu, ali moramo biti otvoreni svakom čovjeku jer smo na kraju pozvani svakom našem bližnjem, svakom našem susjetu nositi radosnu vijest. Tako da, evo, i ovaj susret s tim Kornelijem Poganinom koji se krstio i postao kršćanin je nama svima nadahnuće, poziv, zadatak da molimo za sve ljude, za sve ljude. Znači što Papa kaže, vi ste tri put ponovili, zaista to treba ponavljati. Zaista svi ljudi su Božja djeca i svim ljudima i oni koji još ne poznaju Krista ili su ga odbili zbog nekog razloga, mi moramo moliti da Krista opet upoznaju i s njime se povežu. Vi ste u Zagrebačkoj nadbiskupiji zaduženi između ostalog i za pastoral migranata. Svjesni smo, pogotovo u naš glavni grad Zagreb, dolazi puno ljudi iz dalekih zemalja, Nepal, Indija, Filipini itd. itd. Mnogi primaju sakrament krštenja, a mnogi i nisu poznali Isusa. To je sigurno jedan veliki prostor ovdje u Zagrebu, ali i u cijeloj Hrvatskoj, da se s njima radi. Znači, to je puno ljudi. Neki su preplašeni s tolikim brojem stranaca sada. Ni ja ne znam točno razloge zašto je tako puno, ali očito je to globalizacija i posljedica svih tih drugih elemenata koji su tome prethodili, tako da je to sad jedna naša stvarnost. I da, veliki izazov, zato što mislimo to je puno ljudi, tko će njima svima svjedočiti. Ali, znači, to je i znak da mi sami nismo autentični kršćani ako ne možemo i nismo spremni njima svjedočiti, ići prema njima kao kršćani blizu. Znači, ima među njima kršćana. Evo ja isto u pastoralu za migrante i za turiste slavim svetu misu i pomažem im. Ima ih puno koji nisu kršćani, a žele upoznati vjeru i onda i krstiti se. Tako da tu imamo stotine različitih iskustava i priča. I možemo to i problematizirati, opravdano je, ali čovjeka kao takvog, evo, mi smo pozvani i ovdje gdje su oni došli, pokazati im da smo kršćani i da im pomoći onda da ta inkulturacija ide u smjeru našeg propovjedanja na kakav god način, znači naše evangelizacije prema njima. Je li u razgovoru s njima, a pretpostavljam da imate i osobne susrete, primjećuju da u Hrvatskoj ima ljudi koji svjedoče vjeru. Da se vidi, jel se primeti da smo pomazani. Evo, ako ćemo se povezati sa današnjom katehezom da. I ulomkom iz djela apostolskih i ono što je Papa govorio, ima li tu među nama pomazanika? To je jako dobro pitanje. Ja ne znam kako bi odgovorio na to pitanje. Ja vidim s jedne strane Filipinci djeluju na nas, da oni nam podsjećaju na vjeru. Jer oni koji su već kršćani i u prijateljstvu s nama, oni su ti koji potiču molitvu, odlazak na misu svojim hrvatskim prijateljima, što je meni zanimljivo. A prema onima koji nisu kršćani ili iz drugih zemalja, to je sad jedno dijeljenje iskustava vjere, jer svako je živi tu religioznost na malo drugačiji način, premda smo ujedinjeni u istoj vjeri. Tako da mislim da bi mi Hrvati mogli biti bolji svjedoci. U crkvenim krugovima jesmo, ali na radnim mjestima, tamo na ulici gdje ljudi žive, nisu baš uvijek tako kršćanski prihvaćeni. Sad, što to znači kršćanski prihvati, da to kažem, to je veliko pitanje, možda tema nekih drugih. Posebna tema za neku drugu da. Emisiju. Da. Ali evo, kad smo to već otvorili, da, Duh Sveti, Bog je Bog svih ljudi, Duh Sveti djeluje svim ljudima i On je taj koji nas i vodi prema krštenju, a onda u krštenju daje tu posvetnu milost. Da, upravo tako. Veličasni Anđelko, došli smo lagano do kraja same emisije. Čuli smo lijepe, snažne poticajne poruke Pape Franje i sad nema druge nego da to primijenimo u vlastitim životima. Pa evo, da, bilo je zanimljivo i dobro je da nas Papa podsjeća
i vodi u razmatranju djelovanja Duha Svetog u našem životu. Hvala vam lijepa i što ste vi izdvojili vrijeme i gostovali u emisiji Papa s nama. Molim. Cijenim gledatelji, ovo je bila još jedna emisija Papa s nama. Do nekog idućeg susreta. Srdačan pozdrav.